Zaista prijatno i lijepo iznenađenje večeri. Još jedan aplauz za Eminu. I za sve mališane sa posebnim potrebama koji su večeras sa nama i koji su priredili ovo što ste upravo vidjeli i čuli. To je samo djelić onoga što oni rade, a vi se naravno možete svakog dana uvjeriti u to kada posjetite njihove prostorije i uvijek ste dobro došli. A sada da vidimo šta su to drugi pripremili za njih.